ekipa. Evo, malo ćemo se opet poigrati sa pilates loptom, angažiranje donjeg dijela trbuha, pa ćete se postaviti u pravilan položaj da izdužite lijepo stražnu stranu vrata. Opustite ramena i lopatice prema podu, ali ih povučete isto tako u smjeru prema stražnici. Automatski ćete malo podignuti prsa prema nosu i sad ćete podvući zdjelicu i automatski ćete isto tako angažirati donji dio trbuha. Namjestit ćete noge, pa možda pod 90 i oslonit ćete svoju pilates loptu na koljena, obju nogu. Ja sam desnom rukom ću pritisnuti loptu i pritiskat ću loptu prema nogama. Isto tako ću i noge angažirati, one nisu za ukras, i radit ću isto tako pritisak prema ruci. I sad ćemo suprotnu ruku, suprotnu nogu angažirati na način da lijeva ruka će mi ići iznad glave, a desnu ću ispružiti. Pritišćem loptu i vrati. Zamijeni. I vrati. Još. Vrati. Kad isprobate, please javite kako je to izgledalo i šta ste se osjetili u ovoj vježbi. To je to.